Mi smo učenici Centra za odgoj i obrazovanje Rug. Ja sam Nedeljko. Ja sam Mio. Naša zadruga radila se Suncokreti, mi smo članovi Cvjećarske zadruge. Zadruga je osnovana 1990. godine, a to su Voćarska, vrtlarska, izrada ukrasnih predmeta, plačka i keramičarska. Svake godine idemo na županijsku smotru, a često na državne smotre. Ove godine smo osvojili 3. mjesto na županijskoj smotri. Izrađivali smo kokedame sa cvijećem iz našeg staklenika. A što znači kokedame? Koke znači mahovina, a dame znači kugla. Danas ćemo raditi kokedamu. Imamo potrebni materijal pa da demonstriramo kako se radi kokedama. Potrebno nam je zemlja, treset, glina, to ćemo zajedno promiješati. Malo ćemo doliti vode. Obložit ćemo zemljom cvijet, napravit ćemo kuglu. Tu kuglu ćemo dobro pokriti, stisnuti, oblikovati. Uzet ćemo mahovinu i pokrit ćemo zemlju. Sada ćemo kokedamu staviti u kalup sa mrežicom. Dobro ćemo to učvrsnuti. Utegnuti kokedamu. Sada kokedamu sa žicom provlačimo kroz mrežicu kako bismo dobili da bude kokedama stabilna. Kokedama je gotova.